Izložba je pokazala jedinstvenu umjetničku osobnost grafičarke koja je tijekom 50 godina stvaranja znanje i vještinu dovela do vrhunskih kreacija praćenih inovativnim grafičkim tehnikama. To je sjajna umjetnica, zaista vrhunska hrvatska umjetnica. Evo, dobitnica ovogodišnje nagrade Vladimir Nazor za životno djelo. Dugogodišnja profesorica na Likovnoj akademiji odgojila je sjajnu generaciju grafičara koji se bave takozvanim klasičnim tehnikama. Suradnja Livanjskog Franjevačkog muzeja i Galerije Gorica s prvom damom grafike u Hrvatskoj započela je prvim međunarodnim trijenalom grafike u Livnu, kojom prigodom je osvojila Grand Prix. Ona je tada dobila pravo na organizaciju samostalne izložbe i evo ove godine je ta izložba ušla u program Kulturno-vjerskih dana Naša Gorica. A ujedno koristim to kao najavu za iduće trijenale koje dogodine, znači drugo međunarodno trijenale grafike, tako da je ovo jedna uvertira. Prepličući grafiku i slikarstvo, često u velikim formatima, kakve se rijetko očekuje i predstavlja na izložbama, umjetnica je koristeći jake boje i kolor uplovila u plutajući svijet s motivima lirske apstrakcije. Oni su asocijativni u nekim dijelovima, znači asocirali su me pejsaži, životinje, šume, ali doslovno ne možemo govoriti o vizualnoj realnosti. Znači, one su asocijacije. Izložbu je otvorenom proglasio konzul Republike Hrvatske u Livnu Tomislav Vrdoljak, a večer kulture i umjetnosti zvukom gitare i svojim glasom obogatio je livanjski glazbenik Lado Đaja.